Dobar dan i dobrodošli u TV Instrukcije. Moje ime je Milena Čula-Markičević i danas nastavljamo pričati o derivacijama. Pričat ćemo o tangenti i normali krivulje. Ako se sjećate kad smo počeli pričati o derivacijama u prvoj emisiji, onda smo rekli da je zapravo tangenta krivulje bila i motivacija za uvod pojma derivacije. Pa idemo vidjeti kako ćemo to iskoristiti. Dakle, imamo neku krivulju, bilo kakvu, svejedno je. To je zapravo graf neke funkcije f. Znači imam funkciju f od x je nešto, kad u koordinatnom sustavu crtam točke x f od x, dobijem jedan ovakav graf, jednu krivulju. I odaberemo neku točku na toj krivulji, nazovimo je t, i neka točka t ima koordinate x 0 i y 0. Taj y 0, to je zapravo vrijednost funkcije u x0. Znači, ako je ovo funkcija f, onda je y koordinata ove točke vrijednost funkcije f u x koordinati, u abscisi, u x0. Znači, naša točka ima koordinate x0, f od x0. E sad mi želimo odrediti jednadžbu tangente na ovu krivulju u točki t. To bi izgledalo otprilike ovako. E sad se opet sjetite samog početka. Što smo rekli? Što je koeficijent smjera tangente, odnosno nagib krivulje u točke? Pa to je zapravo derivacija. Koeficijent smjera ove naše tangente, ujedno i nagib krivulje u točki t, je derivacija funkcije f u točki x0. Dakle, što radimo? Deriviramo funkciju, to smo naučili, i u tu derivaciju uvrstimo x0, uvrstimo abscisu točke t. Pa super, sad imamo znači koeficijent smjera nekog pravca, a znamo i točku kroz koju taj pravac prolazi. Pa onda ne bi trebao biti problem odrediti jednadžbu tog pravca. Za to imamo također formulu koja kaže od y oduzmi y1, to mi je y koordinata točke, jednako je koeficijent smjera pravca puta x minus x1. X1 i y1 su koordinate točke kroz koju pravac prolazi. K je koeficijent smjera pravca. Pa sad uvrstimo sve što znamo. Y koordinata točke je f od x0. Koeficijent smjera tangente je zapravo derivacija u x0. I to množim sa x minus x1. X1 je x koordinata točke t. Ovo što smo dobili, to je jednadžba tangente na funkciju f u točki s abscisom x0. Ne morate doslovno pamtiti ovu jednadžbu. Bitno je da znate da vaš pravac prolazi točkom x0, f od x0 i da je koeficijent smjera derivacija funkcije u abscisi te točke. Ovo znate još iz prvog razreda, pa samo onda u tu jednadžbu uvrstite sve poznate podatke. Ja ću tu kratko napisati tangenta. A ponovit ću još jednom, to je jednadžba tangente na funkciju f u točki s abscisom x0. E sad tu imamo još jedan pojam, normala. Što bi bila normala? Normala je pravac koji također prolazi ovom tu točkom t, a okomit je na tangentu. Dakle, kroz točku t povučemo okomicu na tangentu. Taj pravac se zove normala. Znači, u svakoj točki krivulje, osim što možemo povući tangentu, u većini točaka krivulje možemo povući tangentu, možemo odrediti jednadžbu normale te krivulje.
Kako ćemo to odrediti? Pa baš iz tog svojstva da su tangenta i normala međusobno okomite. Ako su pravci međusobno okomiti, onda njihovi koeficijenti smjera, kada se pomnože, daju minus 1. Odnosno, koeficijent smjera normale bit će minus 1 kroz koeficijent smjera tangente. Koeficijent smjera tangente, rekli smo, to je derivacija funkcije u x0. Pa onda je koeficijent smjera normale minus 1 kroz derivacija funkcije u x0. Osim tog, znamo da i normala prolazi točkom t. Koordinate točke t su poznate. Pa onda znamo i sastaviti jednadžbu normale po istoj ovoj formuli. To bi izgledalo ovako. Y minus f od x0, znači y koordinata točke t, jednako je. E sad koeficijent smjera, tu ubacimo koeficijent smjera normale. Minus 1 kroz derivacija funkcije u x0. I to množimo sa x minus x0. Ovo je jednadžba normale na funkciju f u točki s apsisom x0. Opet, ne morate ni tu formulu pamtiti na pamet. Sve što trebate znati je da normala prolazi točkom t i to okomito na tangentu. Znači, koeficijent smjera normale je recipročan i suprotan koeficijentu smjera tangente. Pa idemo mi to sve lijepo provježbati. Tražit ćemo jednadžbe tangenti, jednadžba normala na različite krivulje u zadacima.